Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Pozdrav svima i dobrodošli još jedan Poriluk. Danas imamo posebnu dozu Poriluka, ne samo zato jer najavljujemo jedan lijepi program, već i zato jer je ovo zadnja emisija prije ljetne pauze. Pa ćete evo odmoriti od mene, a tko zna, možda ću vam i prihvaliti. Danas ćemo pričati o zvuku, najaviti nekoliko zvučnih programa koji će se desiti za nekoliko dana, pa ako ste zainteresirani možete na njih svratiti. Više o tome ćete naravno naći na poriluk.com stranici. Program koji sam spomenuo zove se Ecoactive Fest. To je fest koji ide u Solinama na otoku Krku od četvrtka 22.6. do nedjelje 25.6. a sastoji se od joge ujutro, gong kupke na večer, hang drama, lauter joge, joge smijeha, tibetanskih zdjela, zatim gong kupke i u subotu, pa hang drum uz more i u nedjelju je još dodatno masaža u jutarnjim satima za koju morate rezervirati termin, za drugu ne morate rezervirati termin. Sve je dobrovoljna donacija za pojedini program, znači ono na što dođete možete nagraditi voditelja ili voditeljicu. Molimo da pogledate točna mjesta na našoj najavi na poriluk.com, iako je sve to u krugu nekoliko stotina metara, mjesta događanja nisu ista. Nešto je na travi, nešto je na rivi, nešto je na plaži. Dakle, Soline na otoku Krku. A sada čujemo više o tome. Danas je moja gošća Jana Puž. Evo, danas ćemo popričati o tome što će se dešavati na Krku u Solinama. Janice, pozdrav ti. Lijepi pozdrav Denise i tebi. Hvala ti na još jednom gostovanju. Ti znaš da si uvijek dobrodošla. Što je za tebe, Jana, zvuk? Zvuk? Pa u biti zvuk uvijek doživljavam s dvije strane. Jedno kao glazbu, znači radost neku, a s druge strane zvuk ima svoju iscjeljujuću vrijednost. Tako da meni je tamo dosta bliska i onda uvijek zvuk i muziku i glazbu promatram i kroz taj iscjeljujući aspekt. Kaže se da biljke isto bolje rastu ako im se pusti neka dobra glazba i tretira ih se sa recimo Mozartom ili ne znam. Pa svi mi reagiramo na dobre vibracije, pa tako i biljke koje su živa bića, tako da... Da, slažem se s time. Šta misliš, koliko je to kod nas ljudi, recimo biljka vjerojatno ne razlikuje osim osjetilno Mozarta i ne znam, heavy metal ili nešto slično, koliko je kod nas to nešto što se tiče isto sustava razmišljanja, neki ljudi vole heavy metal i recimo njima će to goditi, sad da li je to samo površinski pa im ne znam, unutra ne godi ili je to ovoga nešto dubinski? E sad, to bi bilo vrlo opširno za objasniti, ali vjerujem da stvarno možemo reći da tijelo funkcionira na dva nivoa, znači imamo taj svjesni um i podsvjesni um. Svjesni um može nešto, ajmo reći, voljeti, što ne znači da to podsvjesnom dijelu odgovara, odnosno da je u harmoniji sa njime, tako da vjerujem da je harmonija neki opći, neću reći pojam, ali opće stanje i tijela i duha, a um bira šta voli, jer svi mi možemo nešto voljeti što ne znači da je to za nas i za naše zdravlje, ajmo reći, dobro. No, da li je onda opće prihvaćeno da je Mozart dobro? Možemo mi pustiti, ajmo reći, naziv Mozart na stranu i osjetiti u tijelu kako naše tijelo reagira na takvu neku glazbu, bez obzira o kojoj vrsti glazbe se radilo. A um uvijek može raditi selekciju šta nam se sviđa i šta nam se ne sviđa, ali je bitno da imamo taj fokus na tijelu i da osjetimo u tijelu da li nam nešto čini dobro i da li se poslije nečega osjećamo dobro u tijelu, ne u umu. Um je priča za sebe. Tako da, isto tako, znači kad radimo zvučne kupke, idealno je da um isključimo, znači ako neko zaspi, onda je to najbolje. Tako da iz te strane muziku možemo osjetiti kroz um i mi reći da nam se ona sviđa i da nam godi, a isto tako možemo muziku osjetiti kroz tijelo i onda potpuno nešto drugo osjetiti, što je sasvim realno. Pada mi na pamet da se recimo kroz ove agresivnije vrste glazbe možda ti ljudi koji to vole i stresu, znaš, u onom skakanju, u onom
metežu. To definitivno, to tako definitivno. Da možda isprazne neku negativu na taj način, pa možda to nije, da sad ne prekrižimo sve odmah. Ne, jer ne, ne. Vjerojatno bi ti rekli da se osjećaju dobro poslije koncerta, tako, mislim, mi smo ni ja ni ti da nismo nikad bili na koncertu, pa poslije nam je bilo dobro, tako. Definitivno ima u tom dijelu, da, upravo taj dio da se neko iskače i izbaci iz sebe stav višak koji mu nije potreban. Pitanje je samo dugoročno, da li je to, ajmo reći, optimalan način. Da li se baš trebaš svaki dan stresati? Da, znači da li je to optimalno rješavanje. Ok, to jesu, znači, neki viškovi koji nisu potrebni tijelu, ali da li oni na nekom dubljem nivou stvarno stvaraju ravnotežu ili samo se rješavaju tih nekih viškova, to je sad ono, drugi korak. I jedna velika studija, vjerojatno je neko to i napravio, ako nije, baš me zanima da bi se napravilo, ako nađeš nešto, evo pošaljem, baš me zanima. Ajde, hoću. Stvarno me zanima ta tema, uvijek me zanimala. No, dobro, vratimo se mi nešto što ne treba se istresati i skakat. Znači, vratimo se našim eventima. Evo, počnemo od tog gonga. Ne znam da li su svi koji nas slušaju prisustvovali ikad tome. Znači, Jana ima jedan veliki metalni predmet, ne znam što kojeg to metala, vjerojatno neka legura. Ili to je legura, više metala. Više metala. Znači, ima ih manjih, većih, ona ima, ti imaš ovako nešto prema velikom, znači nije pa najveći, ja vidio sam i veći, ali da, ima ih. Ali to je neki onako XL, nije XXL. I onda Jana potom lijepo svirucka, kucka i ljudi se opuste, neki kažu da zaspu i onda ih Jana poslije probudi, ajde ti to objasni bolje. Pa eto, znači, Taj predmet, odnosno instrument po kojem ja sviram, zove se gong. I to je instrument, znači, koji svojim zvukom prodire kroz cijelo naše tijelo. Možemo reći da opušta i stanice leđne moždine i mozga. Znači, i onih dijelova tijela koje klasičnom ili klasičnim oblicima masaže nije moguće izmasirati. Tako da to je jedan oblik terapeutskog rada, terapeutske masaže koji se bazira na znači zvučnoj vibraciji i ta zvučna vibracija zavibrira vodu u našem tijelu, a budući da je naše tijelo sadrži nekih 70-75% vode, onda možemo reći da taj zvuk gonga zavibrira cijelo naše tijelo i sve stanice u našem tijelu, i ako imamo neke energetske blokade, a na one nastaju zadržavanjem emocija u našem tijelu, te blokade se otpuštaju, odnosno energija u tijelu se pokreće tamo gdje ona, znači, nije prohodna, na mjestima gdje su te blokade, energija, znači, ponovo pronalazi svoj put. Isto tako, ajmo reći, nekom fizičkom nivou zvuk gonga i također zvuk tibetanskih zdjela djeluju isto tako na povezivanju oštećenog, povređenog mišićnog i živčanog tkiva, tako da i u slučaju nekih povreda je to jedan jako dobar oblik tretmana za oporavak tijela. Mene je gong uvijek podsjećao na recimo crkvena zvona s kojim su vjerojatno energetski čistili sela. Uh-huh. Ne znam koliko sad, to je sve danas elektronski, pa ne znam da li više neko zvoni jer zvoni samo, ali možda je sličan efekt, ne znam, čini mi se da je... Da, pa rekla bi da je, da. Slično. Slično, taj zvuk se daleko širio. I imao je svoj utjecaj definitivno na čišćenje prostora. Ovo je isto zvuk, mislim, možemo reći da se zvuk gonga širi u svemir, što nema kako bi rekla, barijera kroz koje ne može proći, ali ovisi i naravno i o veličini instrumenta. Dobro, sada ćemo jednu zasvirati pa ćemo dalje popričati o ovoj temi. Poerluk.com, svakog ponedjeljka uvečer.
Danas je sa mnom Jana u emisiji, Janica će nam svirati gong i tibetanske zijele. Evo, rekli smo nešto o gongu, tibetanske zijele isto lijepo zvone, one radi na nekako bliže, bi rekao, intimnije, jer su manje su pa se nekako slabije čuje. Ali recimo da je princip više manje isti, ja uvijek to zaspim. Pa zdjele su u biti kao mini gongovi. Razlika je prvenstveno u tome što sa tibetanskim, odnosno rekli bi pjevajućim zdjelama, ako bi baš išli doslovno prevoditi njihov engleski naziv. Znači, one se koriste za rad direktno na tijelu. I tu je možda najveća razlika, doduše one imaju blaži zvuk, nježniji zvuk i možda za neke za koje je zvuk gonga intenzivan je ovo neki drugi i možda ugodniji oblik rada. Tako da po intenzitetu zvuka oni se razlikuju i po tome, znači šta kad radimo sa gongom, radimo u biti u prostoru, a sa tibetanskim zdjelama radimo direktno na tijelu ili uz tijelo, ovisno znači, o načinu rada i korištenja. I razlika je možda u tome što određeni gongovi znači, imaju znači, cijelu oktavu tonova, dok su zdjele uglašene samo na jedan ton. I to nam je onda neka osnovna razlika. One također znači, djeluju po istom principu, da svojim vibracijama znači, zavibriraju vodu u tijelu i tako moguće, odnosno povećavaju protok energije kroz tijelo. Jana, koliko ti godina gongaš i podeliraš? Evo, bit će sad, pa ja bih rekla, 30. 11. godina, da. Od 2012. godine sam ja krenula. Prvi susret zapravo sa zvukom bio je kroz jedan drugi oblik terapije, ali tad sam nekako zapravo shvatila bit terapeutskog djelovanja zvuka. Znaš što me zanima? Dok gongaš, ljudi su, ljudi su uljuljkani onako u svojstvu meditaciju, opušteni smo, spavamo. Jesi li ti u meditaciji ili si fiksirana da nas pratiš, da pratiš gong? Koliko si prisutna? Pa ja sam mogla bi reći onako u svjesnoj prisutnosti. Znači, ja jesam u meditaciji, ali ne u meditaciji. Malo nam je pukla veza, pa se nadam da će me Jana ponovo nazvati. Ok, znači dok sviram gongove ja jesam u stanju meditacije, ali to je zapravo svjesna prisutnost, to je stanje unutarnjeg mira, a opet znači, mogu pratiti što se oko mene dešava i na taj način onda svirati, jer dok sviramo gong, odnosno sviram gong, znači tu nema partitura koje se izvode niti nekog notnog zapisa, nego se intuitivno svira, znači treba osjetiti ljude, treba osjetiti trenutak i onda svirati ili intenzivnije ili manje intenzivno, rekla bi sporije, brže, znači prilagoditi se potrebi, a tu potrebu treba isto tako osjetiti. Osim ovdje na EcoActive Festiću koji imamo ovaj vikend, znači od četvrtka do nedjelje u Solinama na Krku, ti ćeš svirati još i u Šilu i još neka mjesta iznenađenja spremaš? Pa da, evo, imam u kampu Tiha u Šilu svakoga petka ujutro, sviram baš uz more na jednoj ugodnoj plažici, na jednom ugodnom mjestu. Od 8 do 9 ujutro, znači svaki petak, sada tokom 6., 7. i 8. mjeseca. To će se tokom 7. i 8. mjeseca malo i ajmo reći češće onda tamo dešavati, još ne znam točno termin, odnosno termine koji će se dodati, ali petkom će ujutro svakako biti tamo tokom cijelog ljeta i moguće je znači da dođu i vanjski posjetitelji. Tako da tko god voli ovako započeti jutro i dan uz meditaciju i zvuk gonga, dobro ste došli. A bit će tu i da i neka iznenađenja, ali možda da to... Možda da to pročitaju kasnije kad bude potpuno sigurno, kad se bude znao datum.
pošto sad znam da još ne znamo datum. Ja ću naravno link na Janin Facebook i druge podatke staviti na poriluk.com, gdje će biti ova emisija, gdje će biti i svi podaci o ovome što pričamo na festivalu. Osim spomenutog gonga, postoji i termini za handpan, odnosno tong pan. To je jedan instrumentić okrugli koji ima izrezane dijelove koji svaki daju jednu notu, znači ima, jedan je od 9 nota, jedan je od 12. Slično zvuči kao zdjele, nije možda, nisam ja toliko riječit kao moja Jana. Ja ću lijepo vama sad pustiti kako to zvuči, pa ćete vidjeti kako to zvuči, ali da vas odmah upozorim, sad ću vam pustiti ljude koji zaista sviraju bolje od mene, ali ja ću ih stići ubrzo s vježbom. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Evo, čuli ste kako zvuči handpan i tongpan, to je isto jedan od programa na EcoActive Festu u Solinama ovaj vikend koji slijedi, znači 22.6. četvrtak. Krećemo sve 8.30 ujutro, pa 8.30 na večer, da sad ne ponavljam te termine. Znači imamo jogu ujutro na travi, gong, Janin na blatu, baš na blatu, na samom dikovitom blatu, znači to je četvrtak. Petak imamo hand drum ujutro na travi, joga smijeha i tibetanske zdjele u 8.30 na večer, lokacija blato. Jana, ajde, jogu smijeha nismo obradili, reci nam kako se to ljudi smiju na tvoje jogi smijeha. Pa joga smijeha mogu reći da opet spada u neku terapijski zvuk, odnosno terapijsku vibraciju, to je dio tog mog puta zvuka. Uglavnom, ajmo reći, autor ili on, osoba koja je smislila jogu smijeha, to je indijski liječnik Madan Katarija. I on je kroz svoj rad i kroz neko znanstveno istraživanje shvatio i došao do, zapravo do spoznaje i saznanja da smijeh utječe dobro na naše zdravlje, i to na način zapravo da mozak uopće ne prepoznaje razliku da li se mi smijemo jer nam je neko ispričao neki dobar vic ili neku foru, ili nas je nešto, neki prizor nasmijao, ili mi radimo vježbe smijeha sa namjerom, znači sa namjerom da se smijemo, jer često se dešava u našim životima da doživimo neke stvari, neke situacije gdje nam nije nimalo do smijeha i zaboravimo zapravo na smijeh i na postojanje smijeha. E, i u tim situacijama i prilikama onda je dobro sebe pokrenuti, i to je, znači, moguće kroz vježbe smijeha. Znači, to postoji cijeli sustav vježbi, to su vrlo jednostavne vježbice. Možda to u početku onako izgleda i zvuči onako, ma to je bez veze, nemoguće, ali eto, ja sam isto bila malo u startu skeptična. E, to sam te baš htio reći, pa te nisam te htio prekirati kad sam prije pobio na tvojom smijehu. Ja jednostavno prvo neko vrijeme se nisam mogao smijeti, nisam znao zašto se smijem, kad mi ništa nije smiješno. I onda snima u startu problema, ali poslije ovoga kad se malo pustiš i kad vidiš u biti kakve face radimo, onda se moraš smijati, hoćeš tako. Pa da, mislim, definitivno je smijeh zarazan, i vratimo se u neko stanje duha kad smo bili djeca, gdje je taj smijeh bio onako sastavni dio dana i gdje se stalno smijalo, a djeca zapravo kad se jedan počne smijati, svi se smiju, i tako na kraju zapravo i bude na jogi smijeha, bez obzira koliko nam je u početku to onako čudno. Vjerujem da dođu svi do tog momenta da se jednostavno opuste i prepuste i smiju. A isto je, smijeh je zvuk i smijeh je, ajmo reći, pozitivna vibracija koja isto tako iscjeljujuće djeluje na tijelo. U krajnjoj liniji rastreseš unutrašnjost. Da. Mislim, radost je sastavni dio života, bez radosti teško da možemo živjeti, tako da ako već nemamo razloga za radost u svojim životima, onda je dobro da potražimo ovakve trenutke i događaje gdje će nam drugi pomoći da ponovo otkrijemo tu radost. Jer kažu fake it until you make it, znači pretvaraj se da to znaš raditi dok stvarno ne naučiš. I za mozak je to stvarno tako.
naša podsvijest inače vjeruje sve što je mi kažemo, tako da ako si dovoljno puta ponavljamo i radimo vježbe, znači ne ide bez vježbanja, stvari će doći spontano u jednom trenutku same od sebe. Tako da znate kad govorimo ja sam u banani, da samim tim radite plantažu banana, ali ovoga, ne ovu prodajnu, nego u prenesenom smislu. Recimo, Jana, kad sam bio na tvom smijehu je bio to zasebni program, vidim sad da si kombinirala sa tibetanskim zdjelama. Kako si to zamislila? Idu zdjele prije smijeha ili se smijemo poslije zdjela ili šta ne, radimo? Ne, idemo prvo sa vježbama smijeha, radit ćemo prvo jogu smijeha, a nakon toga bi radili opuštanje sa zdjelama. Mislim da kad se onako svi dobro razmrdamo i nasmijemo, jako lijepo paše, leći se, i neki ako budu željeli mogu i sjediti, ali je jako, jako je lijepo ugodno opuštajuće nakon svog tog smijanja prepustiti se zvuku zdjela i pustiti, znači da se tijelo opusti i da, rekla bi, apsorbira svu tu dobru vibraciju i radost. Dobro, čuli ste, to će se sve događati u petak na večer, znači i ova smijeha i tibetanske zdjele na blatu, baš na samom blatu u Solinama, pored Čižića, kako želite, to je poznato mjesto, mislim da ćete ga lako naći. To smo riješili petak, subotu imamo ujutro na travi gdje se inače radi joga u Solinama, Gong Kupku. Na večer imamo u uvalici ispod parkinga Hang Drum, odnosno Tong Drum. Nedjelja imamo Hang Drum na travi ujutro i još jedan dodatan program koji će naš kolega doći pokazati. Nekoliko vrsta masaže, znači moći ćete birati što ćete od masaža od 8.30 do 11.00, s tim da se morate prije najaviti i reći čovjeku kada dolazite i rezervirati svojih polure. Sve sam rekao, ulaznica je dobrovoljna donacija za pojedini program, to sam isto rekao. Jana, što ćemo im reći za kraj, da će biti lijepo i da ćemo se zabavljati? A dođite se opustiti i prepustiti. Opustiti i prepustiti, naravno da niste sve ovo zapamtili što sam ja sad nabrojio, jer ima puno toga, znači četvrtka do nedjelje od 22. do 25.6. u Solinama na Krku i na ljekovitom blatu, ali ja sam sve to riješio napisati na poriluk.com kao i inače i možete to pročitati odmah sada, odmah. Tako da možete se onda i rezervirati, tamo ćete dobiti sve upute kako to napraviti i ništa onda ljudi, mi smo potrošili cijelu proljetnu sezonu poriluka, sad me nema, ja se nadam da ću vam faliti, ako ne napišite mi da se ne vraćam ili mi napišite vrati se, nemate. Do jeseni me nema, ljudi. Ovo je sve za ovu sezonu. Ugodno vam ljeto želim. Jana, veselim se da ćemo surađivati na ovom mini festiću i jedva čekam. Evo. I ja se jako veselim i jedva čekam. I dobrodošli svi koji se želite opustiti i napraviti nešto ugodno za svoje zdravlje. Hvala svima, vidimo se ovaj vikend, a čujemo se na jesen. Pozdrav od Denisa i Jane i Poriluka i ajde, čao. Lijepi pozdrav, bok. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer.